Na školskom chodniku. Prva emisija na školskom hodniku je pred nama u ovoj jesenskoj šemi. Želim evo iskoristiti priliku pa još jednom svim školarcima, profesorima, nastavnicima poželjeti jednu uspješnu evo školsku godinu sa što manje stresa, a sa što više veselja i sa što više nekakvih zanimljivih projekata koje ćemo i mi prezentirati putem naše emisije. A današnju emisiju zapravo posvećujemo našim prvašićima i njihovim roditeljima. Puno dobrih savjeta doznaćemo od današnje sugovornice, a nakon jednog glazbenog broja s nama će biti magistra psihologije Ivana Marin. Na školskom hodniku. Nedavno sam imala jednu vrlo, vrlo zanimljivu situaciju koja je mene oduševila. Doslovno u pekarni sam kupovala kruh i onako kako to mi žene se raspričamo, onda mi je prodavačica rekla kako njezina kćerkica skuplja slikovnice. Još ne ide ni u školu, već ih ima 500. I to je mene onako oduševilo. I onda sam nekako malo razmišljala koliko je zapravo bitno da naša dječica, evo praktički ono od malih nogu budu u dodiru sa slikovnicama, da i mi kao roditelji čitamo i priče i bajke i basne. I to je bio nekako povod za razgovor s našom današnjom sugovornicom. Ona je naša draga magistra psihologije Ivana Marin. Ivana, dobar dan. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Evo Ivana, s vama smo do sad prijašnjih godina jako puno tema obradili, a danas ćemo se evo malo bazirati upravo na to. Koliko zapravo čitanje knjiga onako od najranije dobi utječe na djetetov razvoj? Zapravo čitanje knjiga jako puno utječe na djetetov razvoj, čak i puno više nego mi kao odrasli smatramo da je inače djeci u životu bitno. Dakle, čitanje utječe na emocionalno-socijalni razvoj, osim na kognitivni razvoj. Osim toga, djeca koja puno čitaju imaju puno širi vokabular riječi. Oni su sposobni razmišljati o svojim osjećajima, staviti se u ulogu drugih ljudi. Dakle, puno lakše se socijalne odnose percipiraju, zato što se upravo kroz te sadržaje, kroz slikovnice i nekakve edukativne sadržaje upoznaju sa vanjskim svijetom i uče o svijetu oko sebe. Evo, negdje sam pročitala da djeca kojima roditelji čitaju onako redovito knjige, pa makar je to riječ i o malim bebama, kasnije kad odrastu pokazuju puno bolje rezultate na testovima inteligencije. Da, zapravo pokazalo se da 15 minuta dnevno čitanja djeci od najranije dobi kod djece razvija kasnije puno pozitivniju sliku o sebi, raste im samopouzdanje, imaju bolje komunikacijske vještine, što kasnije utječe i na razvoj njihovih socijalnih vještina u odnosima sa drugom djecom u vrtiću, u školi, ali dakako da utječe i na razvoj inteligencije u smislu da ako dijete već ima nekakav određeni potencijal, to čitanje će ga samo potaknuti, dakle i da razbukta maštu i da razvije kreativnost i da razmišlja divergentno, dakle u više smjerova, ne samo u jednom smjeru sa nekakvim konkretnim rješenjem. U tome smislu je jako bitno djecu od najranijih nogu poticati da čitaju što više. Odnosno, prvo da im se čita, kad su dakle maleni, dok još ne razviju sami tu vještinu čitanja, a kasnije dakle napraviti jednu poticajnu okolinu za čitanje u kojoj će oni tu svoju aktivnost provoditi kroz jednu ugodu, što će biti nekakav njihov ispušni ventil. Dakle, nećemo pogriješiti ako imamo male bebice, još kao malim bebicama barem onako priuštimo jednu pričicu za laku noć. Kod malih bebica bitno je poticati njihov senzomotorički razvoj. To znači da im je recimo bitno nabaviti slikovnice koje su šušketave, koje potiču njihova različita osjetila. Dakle, to mogu biti nekakve taktilne, mogu biti zvučne. Bitno im je to davati u ruke, oni to će u početku prebirati po tim slikovnicama ili će ih stavljati u usta pa će isprobavati da vide kakvi su ti rubovi. Kasnije će ih listati, naravno zanimat će ih sadržaj unutra, kakve su te sličice, crteži. I na taj način zapravo dijete uči i o svojoj okolini i upoznaje se putem slikovnica sa vanjskim svijetom. Na školskom hodniku.
U našoj današnjoj emisiji s nama je magistra psihologije Ivana Marin. Mi pričamo o tome koliko je bitno da naša dječica čitaju. Evo, završili smo razgovor prije ovog glazbenog bloka tako što smo malo opisali koje to slikovnice evo trebamo priuštiti našim bebicama i nekako poteći roditelje da zapravo čim dobiju djecu već nekako razmišljaju o tome kako bi djeca uvijek trebala nekako odrastati uz slikovnice, knjige, naravno sve ono što je prilagođeno njihovom dobu. Ivana, evo, za one roditelje koji nekako vole čitati i sasvim im je normalno da imaju svoje kućne biblioteke, ja vjerujem da će oni tu svoju ljubav prenesti i na svoju djecu, ali šta kad se dođemo do one situacije da recimo imamo već dijete školarca koji baš i nema te nekakve navike čitanja, kako da njega nekako motiviramo, potaknemo? Pitanje je koga želi motivirati. Naravno, učiteljice u školama će to učiniti kroz nekakav školski program. Dakle, djeca od prvog razreda već imaju lektire koje su u početku jednostavnije, pune su ilustracija kasnije kako se njihove čitalačke vještine razvijaju, tako se i ta lektira postaje sve složenija i kompleksnija. Nažalost, u školi ne možemo utjecati na to što će se sve provući kroz lektiru. Nekad roditelji nisu baš najsretniji sa određenim naslovima, međutim bitno je ipak dakle, da roditelj, bez obzira na to kakav on stav ima u čitanju, dakle da li je za njega to nekakvo kraćenje vremena ili gubitak, bitno je da djetetu omogući da u svojoj sobi, u svojoj okolini u kojoj boravi unutar kuće, ima nekakav kutak za čitanje. Dakle, to je bitno, recimo, da bude lijepo namješteno, da je to neko ugodno mjesto. Bitno je djetetu dati na izbor da samo odluči izbirati što želi čitati. Ne nametati mu nekakve svoje naslove ili mu ne dopustiti da on odabere sam što, ono što želi. To tako, naravno, bez posjeta knjižnici ne može proći edukacija o tome gdje se knjige podižu, što se čita, kako se čita. Svaka knjižnica ima dječji odjel koji nije samo dio za čitanje, već je uvijek to i dio za igranje. I ono što je najbitnije je zapravo provlačiti to čitanje kroz jednu određenu igru koja će zainteresirati djecu, koja će potaknuti maštu pod njih, dakle, i koja će ih na neki način motivirati da se uhvate čitanja onako kao jedne ugodne aktivnosti. Evo, moramo pohvaliti sve knjižice na području naše županije od Pleternice, Požege, Pakraca, Lipika, jer stvarno što se tiče i dječjeg odjela, ali i odjela za odrasle, osim one uobičajene njihove aktivnosti, stvarno se trude da imaju i klubove za djecu, da se organiziraju razne manifestacije, predavanja, radionice, igraonice, pričaonice, jednostavno sve kako bi potaknuli evo i djecu i odrasle na što više čitanja. Tako i kod nas, evo, u Pakracu isto tako djeluju nekakve ljetne aktivnosti unutar knjižnice, pa stoga pozivam roditelje da bez obzira u kojem se nalazite mjestu, pogledajte malo po lokalnim internetskim stranicama. Sigurno da svaka knjižnica ima nekakav svoj ljetni program unutar kojeg se djeca mogu uklopiti. Zapravo je to jedna jako dobra priprema i za školsku godinu, jer čitanjem djeca opet stječu pažnju i koncentraciju koju naravno kroz igru, kroz praznike, negdje usput izgube, a koja je ipak jako bitna da bi sad opet sjednu u školske klupe bez većih poteškoća mogli opet učiti i stjecati nova znanja. Ono što je prednost kod djece da su oni stvarno kao male spužvice, tako da oni sve savladaju bez nekakvih većih poteškoća ako im naravno pristupimo na pravi način, pa onda se može dogoditi da se dijete evo od malih nogu zainteresira i za strane jezike i da nekakve svoje druge aktivnosti njeguje, ne znam, od glazbe pa nadalje, a sve to zahvaljujući evo dobrim temeljima koje može dobiti zahvaljujući čitanju. Tako je, stvar je u tome da bez poticajne okoline, bez poticajnih roditelja ili nekih bliskih osoba unutar obitelji koji će poticati dijete na te aktivnosti, dijete neće samo uzeti nešto i baviti se nekom određenom aktivnošću ili razvijati određenu vještinu. Dakle, mi odrasli tu imamo odgovornost kao roditelji, kao bliski članovi obitelji, omogućiti toj djeci, zainteresirati ih, pokazati im nešto, a na njima je onda da oni odluče da li je to nešto što im se sviđa ili ne. Na školskom hodniku. Mi se lagano bližimo i kraju naše današnje emisije. Naša sugovornica Ivana Marin, magistra psihologije. Naša tematika je naravno čitanje. Čitanje za djecu od najranije dobi. Puno toga smo već rekle, a sad ćemo nešto malo ovako zaokružiti i finalizirati. Evo, Ivana, školska godina je pred nama.
Malo ćemo se sad fokusirati na naše školarce. Pred njima je jako puno učenja, jako puno čitanja, pa možda nekakvi ovako savjeti od vas kako da si olakšaju te svoje, ja ću ih nazvati evo ne muke, već obaveze. Naravno da je to za djecu uvijek stresno, međutim pitanje je i onog našeg pristupa tome i stava o školi i općenicu. Dakle, škola bi zapravo trebala biti zabavna. U školi djeca imaju prijatelje, druže se pod odmorom, stječu nova znanja i na neki način ne bi tu školu ni trebalo doživljavati kao određenu prisilu. I zato smo mi odrasli ovdje da djeci pokušavamo olakšati što više i što lakše ih pripremiti na taj nekakav početni period prvih mjesec dana, kad opet moraju ući u određenu rutinu, kad moraju izbrzati i ići na nastavu i slično. Pa bitno je u biti da uključiti djecu u tu pripremu za školu. Dakle, od motanja knjiga, okupovanja, naljepnica, pribora, bilježnica. Bitno je da djeca u tome ravnopravno sudjeluju i da na neki način i oni osjećaju određeno veselje zato što se sad pripremaju za novu školsku godinu. Evo, možda još koji savjet u vezi učenja. Oni koji naravno su u onom radnom ritmu, koji su ipak učenici od drugog razreda pa nadalje ili učenici viših razreda, oni to dobro znaju. Ali za ove naše malene koji će tek krenuti s tim malo većim obavezama. Evo, rekli smo u jednom dijelu emisije koliko je bitno djeci u kući napraviti jedan, da to tako kažem, čitateljski kutak baš za njih. Onda vjerujem da im je potrebno stvoriti jedan takav ugodan kutak gdje to učenje neće biti mučenje, već onako jedno zadovoljstvo i zapravo poticajno mjesto gdje će oni onako željeti još, još i samo još. Tako je, dakle uvijek se prije početka školske godine može napraviti recimo mali razmještaj namještaja u sobi, radni stol se može staviti na mjesto koje je dobro osvjetljeno i u tome svemu djete su dopustiti da sudjeluje aktivno, odnosno da ono samo kreira taj svoj kutak za učenje koji će mu biti u istom trenutku i ugodan i koji će mu pomoći da što lakše savlada se nekakve svoje dnevne obaveze. Tu mi roditelji uvijek griješimo, mi nekako stalno nešto namećemo svoje, ali tako? Zapravo trebamo puno toga prepustiti našoj djeci, ipak oni imaju onaj osjećaj što ih nekako možda najviše zanima, što im nekako najviše odgovara, što ih nekako najviše možda i privlači. Mi smo tu samo onako da ih možda malo onako usmjeravamo, ali ne baš da preuzmemo to kormilo. Tako je, u principu djeci treba dati na izbor, treba stajati iza njih, naravno treba se znati neka određena disciplina i granice do kojih se može ići, ne treba djeci sad dati da rade što god žele. Međutim, mi tu kao roditelji imamo odgovornost da tu našu djecu vodimo kroz život, da im pomognemo da se što lakše i efikasnije nose sa tim stresom s kojim se susreću u svakodnevnom životu. Neke stvari koje nama nisu stresne, a njima sigurno da jesu, poput ocjena ili malih ispita, testova i slično. I mi im tu trebamo biti podrška, dakle treba zaboraviti na sustav kažnjavanja i nagrađivanja, već treba dijete podržati i onda kad dobije lošu ocjenu i onda kad dobije dobru ocjenu. I pomoći mu da kroz te loše trenutke da ih što lakše savlada, da ispravi tu ocjenu, a dakle ne ga kažnjavati zbog toga. I ne baš težiti da ostvarujemo nekakve svoje ambicije, ne mogu svi biti odlikaši što se tiče ocjena, neki su jednostavno možda i nekakvi drugi kreativci, treba malo i prepoznati te afinitete od djece, jednostavno ne možda nekakve naše ambicije putem naše djece. Nekako. Tako je, da, često roditelji zapravo znaju neke svoje neostvarene snove u najboljoj namjeri prebacivati na djecu, međutim djeca su različita, imaju različite sposobnosti, različite vještine. Nekome će nešto ići bolje, nešto će ići lošije. I u tome svemu treba zapravo djetetu dati tu nekakvu njegovu unutarnju slobodu da ono samo odluči čemu se želi više posvetiti. Naravno, uvijek nekako se može zadovoljiti nekakva određena sredina da ocjena bude pozitivna, da se sve prođe u najboljem redu, ali ne treba inzistirati na nekakvom savršenstvu. Nitko nije savršen, nitko ne može biti savršen u smislu da pokazuje najbolje moguće sposobnosti u svim područjima. Dakle, treba malo ipak uzeti u obzir, svaki roditelj najbolje poznaje svoje dijete i zna što mu ide najbolje od ruke i u tome ga treba i podržati. Ivana, evo naše vrijeme je prošlo ovako za čas, hvala vam puno, ja ću samo reći ovo se odnosi za roditelje, evo uvijek se može potražiti i pomoć psihologa ukoliko ima nekakvih možda problema, a našim školarcima što možemo poželjeti osim jednu ugodnu, sretnu i veselu školsku godinu. Hvala i vama i evo ja se zahvaljujem na pažnji i također želim školarcima da što bezbolnije i ugodnije počnu i sa novom školskom godinom.
na školskom hodniku. Ivana Marin je bila gošća u našoj emisiji na školskom hodniku. Doznali smo puno dobrih savjeta kako za naše školarce, tako i za naše roditelje. Danas smo veliki naglasak stavili na naše đake, prvake. Naša emisija na školskom hodniku po rasporedu je svakoga petka iza vijesti u 13 sati. A današnju emisiju redila i realizirala Danijela Oroz. Na školskom hodniku. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.